Svoju bogatu i trofejnu povijest ženski nogometni klub Osijek započeo 22. studenog 1990. godine osnivačkom skupštinom u robnoj kući na Sjenjaku. Uslijedile su gotovo dva desetljeća dominacije Osječanki u brojnim prvenstvima i kupovima Hrvatske. Možda 20 godina u povijesti nekoga kluba i nije puno, ali je zaista puno što su sve dosadašnje igračice kroz ovih 20 godina na čelu sa upravama koje su vodile taj klub donijele u naš grad. A to je zaista rijetko dostižno i meni je drago da sam ja danas na čelu kluba koji je 14 puta bio državni prvak, 12 puta bio osvajač Kupa Republike Hrvatske i tako misli dalje i nastaviti. Kako se danas moglo čuti, ovako bogata povijest kluba zalog je i za budućnost. Osijek trenutačno drži čelnu poziciju na ljestvici prvenstva gdje planira i ostati. Puno se radi s podmlatkom, a klub ima i europske ambicije. To je ono što možda nedostaje u nisci ovih priznanja. Dakle, svake godine napravimo jedan korak više, ali to nije to. Dakle, mi se nećemo odreći prolaska kroz onaj prvi kvalifikacijski krug za Ligu prvakinja i dakle moramo raditi na jedan novi evropski način i onda uspjeh neće izostati. Svečana skupština kluba bila je i prigoda uručiti zahvalnice i priznanja najzaslužnijim udrugama, ustanovama, ali i pojedincima, među kojima je posebno mjesto zauzeo nedavno preminuli počasni predsjednik ŽNK Osijeka Andrija Logarušić.